Manifestacija u čast najpoznatijem srpskom guslaru i čuvaru epskih pesama Filipu Višnjiću završena je proglašenjem najboljih literarnih radova po konkursu koji je raspisala Narodna biblioteka Simeon Piščević u Šidu. U kategoriji za učenike srednjih škola prijavljeno je 8 literarnih radova, a najlepši napisala Jelena Zdjelar iz Šida, učenica Srednje medicinske škole Dragiša Nikšić u Sremskoj Mitrovici. U kategoriji učenika viših razreda osnovnih škola prijavljen je samo jedan rad, Srne Aničić, učenice osnovne škole Branko Radičević iz Šida. Ova tema za mene nije bila toliko teška i prošle godine sam isto pisala. Mnogo mi je drago što nisam što se nisam okrenula više istoriji, nego sam se okrenula više tom junaštvu i tom osjećaju. Pristigle literarne radove ocenjivala je komisija u sastavu Velinka Masal Antičević, Slavica Varničić, članovi i predsjednik komisije Dušan Lukić. Ovi dani su posvećeni našem velikanu Filipu Višnjiću i meni je izuzetno drago što večeras ovaj spoj muzike i reči predstavlja naših gledalaca, naših građanima, sa željom naravno da svake godine tih radova, literarnih radova, bude što više, jer ja sam zadužen za taj deo i poruka prosvetnim radnicima koji znamo da u ovo vreme rade u teškim uslovima, kao i mi svi što doživljavamo ovu pandemiju, da u narednom periodu malo više animiraju decu, jer ima mnogo dobre dece koja dobro pišu i hoće da pišu. Naša želja da na taj način odamo veliku poštu i veliku zahvalnost Filipu Višnjiću na sve ono što je učinio za nas, za naš narod i naravno da ga ne samo da se sećamo, nego da njegovu mudrost da prihvatimo i da nam bude vodilja. Završno veče 41. po redu manifestacije Višnjićevi dani prigodnim koncertom upotpunili su učenici osnovne muzičke škole koja nosi ime tvorca srpskih epskih pesama Filipa Višnjića. Iako je školska godina tek počela, mali virtuozi odlično su se pripremili za koncert i priredili prijatan muzički intermeco. Što se tiče večerašnjeg koncerta, mi smo kao i svake godine učestvovali zajedno sa Narodnom bibliotekom u tom zatvaranju Višnjićevih dana i ja moram da kažem da sam jako srećna i ponosna. Ja nisam znala kako će to da izgleda dok se nije desilo. Imali smo 14 tačaka, što je ipak poprilično isto mnogo tačaka za sam početak školske godine, pogotovo mislim na ove uslove kako smo završili prethodnu godinu i kako smo počeli sada, tako da ove deca su, ja mislim, pokazala da su zapravo željna sviranja i da su željna koncerata i onih aktivnosti koje smo imali, koje nažalost, evo, ja sam danas izračunala 9 meseci mi nismo imali zapravo ovakvu koncertnu aktivnost, tako da mislim da nam je svima nedostajalo, bili smo malo i uzbuđeni, ali zaista je sve lepo i zajedno sa ovim literarnim radovima koje su se čitali naši bivši đaci, na što smo isto tako jako ponosni, tako da mislim da je baš onako večeras bilo jako jedan lep događaj. Nažalost, to nije mogao da bude još masovniji, ali svakako jedno lepo zatvaranje Višnjićevih dana. Pored spomenutih nagrađenih učenika, na konkursu se odazvali i učenici gimnazije Sava Šumanović i Šida. Nagradu za drugo mesto dobile su Dušica Valentirović i Jelena Božin, treće su podelili Jovana Lazić i Đorđe Rakić, a pohvaljene su Ivana Rađević, Tamara Jeftić i Anastasija Dedjer.